Do sada smo radili sa standardnim ormarićima, ali pri projektiranju kuhinje u obliku slova L ili upotreban je kutni ormarić koji se uklapa u prostor i maksimalno koristi spremišni kapacitet. Možete ga izraditi klikom na novi kutni ormarić ili prečacem Shift plus C. Kutni ormarići dijele neka svojstva sa standardnim ormarićima, poput širine, dubine, visine i debljine. No izvan toga ponašaju se prilično drukčije. U svojstvima prednje strane možete kontrolirati širinu i dubinu prednje strane, podesiti razmak između fronti i postaviti broj šarki. Možete također definirati dimenzije ploča između fronti. Ako se kutni ormarić treba poravnati sa stupom ili sličnom preprekom, dimenzije izreza možete lako prilagoditi. Dodavanje polica u kutni ormarić razlikuje se od dodavanja u standardni ormarić. Kutni ormarići ne mogu imati vertikalne pregrade. Možete dodavati samo vodoravne police. Opcija za njihovo dodavanje nalazi se ovdje. A zbog konstruktivnih ograničenja, te police nemaju isti skup svojstava kao police u standardnom ormariću. Kao i kod svih drugih tipova ormarića, pri promjeni dimenzija ormarića dimenzije svakog elementa automatski se izračunavaju